To misle studenti o Marku Primorcu, a što o svemu misli glasnogovornik vlade, to ćete čuti od Marka Milića, mog večerašnjeg gosta. Dobar večer, dobrodošli Marko. Dobar večer, pozdravljam gledatelji. Znam da ćemo sve čuti sutra, ali ono što sve zapravo najviše zanima je zašto je Zdravko Marić odlučio otići i je li točna ova pretpostavka da mu jednostavno bilo dosta svega? Prije svega, Zdravko Marić bit će još na funkciji, dakle do otprilike konca idućeg tjedna. On će još otići i na sastanak Ekofina gdje će se donijeti završne odluke vezano za članstvo Hrvatske u europodručju, na čemu smo kao vlada predano radili. I on naravno osobno je dao velik doprinos u tome. Prije svega ja bih mu želio malo da se i odmori, da se posveti i obitelji. Ovo je iznimno stresan posao. Posao koji zahtjeva maksimalan angažman, prisutnost i trud svakog člana vlade. Što se tiče Zdravka i njegovog odlaska, on je o tome obavijestio premijera prije nekoliko tjedana. Oni su o tome u više navrata razgovarali. Danas je Zdravko i na sastanku užeg kabineta svim članovima vlade, pa i na sastanku parlamentarne većine, svim koalicijskim partnerima koji s nama surađuju od početka mandata vlade se obratio, imao jedan, rekao bih, i emotivan i srčan nastup, gdje je sam rekao da mu ovu odluku nije lako donijeti. Ja bih procijenio da je on sada u jednoj fazi kada je odlučio zapravo krenuti jednu novu i životnu i profesionalnu stranicu i mi ga razumijemo. Zdravko je naš kolega, Zdravko je naš prijatelj, Zdravku smo zahvalni što je pridonio na svemu što je učinio i što je pridonio radu vlade u proteklih 6 godina. Za sve ove do sada ljude koji su odlazili iz vlade, zapravo smo znali, ili su, neki su ministri odlazili zbog afera, neki su završili u zatvoru. Ovo je prvi put da zapravo nemamo pojma. Je li možda točna ova pretpostavka da je ovo što se svi pisalo o njegovom ljetovanju i što je stalno sad bilo po medijima prije koji tjedan bila možda kap koja je prelila čašu? Pa dobro, tu konkretnu situaciju on odmah transparentno objasnio medijima i javnost. Inače je na njegova vrlo pozitivna karakteristika da je bio vrlo dostupan predstavnicima medija i vjerojatno i zbog toga je ulijevao povjerenje i medija i javnosti. Ja ne bih sada spekulirao, ja bih prepustio nešto njemu da kaže. On će se sutra nakon sjednice vlade obratiti javnosti. Gledajte, ovaj posao koji on obavljao je izuzetno stresan i strašno čovjeka i članove njegove obitelji izlaže i tu na neki način ga i treba razumjeti svakoga od dužnosnika na ovako visokoj razini, ali to je cijena koju ovu dužnost nažalost i nosi. Mislite da mu je bilo možda previše toga svega, cijelo vrijeme, stalno nameti javnosti, stalno pitanja? Meni on djeluje sportski tip, da je on jako, jako izdržljiv. Ja bih se zadržao i na ovome što sam na početku rekao, jedna nova životna i profesionalna stranica. On je svoj doprinos dao. Mislim da ne odlazi nezadovoljan iz vlade, dapače. On je i danas govorio ono što smo, pa i premijer, dakle ono što smo, što su zajednička postignuća vlade, mogu biti samo na ponos i njemu i svima. Kada gledamo da je vlada unatoč svim krizama s kojima smo bili suočeni vukla zemlju naprijed i ostvarivala strateške ciljeve. Tako da, s te strane, mislim da i on može biti zadovoljen jer on u tome dao svoj doprinos. Znači, nije pokazao nikakvo nezadovoljstvo u odnosu sa premijerom ili s bilo kojim drugim kolegama? Ne, s nekim... ne. Nije bilo toga. Što vam je rekao kad vam je rekao da odlazi? Pa evo, ovo što je rekao danas i članovima vlade i članovima parlamentarne većine, ja očekujem isto i sutra hrvatskoj javnosti. Dakle, on je svoj dio angažmana u vladi završio. Ja nisam stekao dojam da on je već sada sam sebe predestinirao za neku poziciju na način da evo ide iz vlade pa će sutra biti nešto drugo. Aha, mislite da ne vas već neku angažmanu? Ja nisam stekao, takav dojam i inače to nije niti baš njegova karakterna crta. Tako da, gledajte, mislim, s druge strane treba razumjeti naravno i funkcioniranje vlade. Vlada je mašinerija. Vlada mora nastaviti raditi. I u tom trenutku premijer je nije oklijevao, premijer je brzo našao zamjenu. Nije bilo problema sa nađenjem zamjene. Je li Marko Primorac bio prvi izbor? Prvi izbor. On je odmah prihvatio tu dužnost. Gledajte, radi se, mislim, s obzirom na sve izazove s kojima smo suočeni i neizvjesna jesen koja slijedi,
nama će i dalje biti naravno prioritet u krizi štititi u prvom redu hrvatske građane i gospodarstvo. Morali smo djelovati odmah. Vlada, dakle, već idući tjedan mi ćemo imenovati novog ministra. Svi koalicijski partneri su čvrsto uz Marka Primorca. Radi se o profesoru na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. Čovjeku koji je baš, čija je ekspertiza baš u području javnih financija, baš u području porezne politike, fiskalne decentralizacije, konzultant Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, a ima i političko iskustvo kao savjetnik bivše predsjednice. Znači, stručan. On je čovjek koji poruka i kontinuiteta i stabilnosti, to vam jamči. Vidjeli smo malo prije, zapravo jako pozitivne dojmove imaju studenti o Marku Primorcu, barem su nam tako poslali kad smo ih to pitali na internetu, kažu stručan, zabava, nekome ko kritizira inertnost političara, to mi se jako svidjelo, zalaže se za uvođenje poreza na nekretnine, je li to možda neka najava nekih novih stvari koje možemo očekivati? Ako je bilo i kritike, ako je pozitivna kritika, uvijek dobrodošla, dakle, u bilo kakvoj raspravi, pa i prema vladi, da pače. Ali sad, za neka njegova razmišljanja, meni nije naravno poznato, ali bit će i prilike u saborskoj raspravi koja će biti po, i na saborskim odborima, da i on iznese neka svoja viđenja kako bi određene stvari trebali funkcionirati, ali on je definitivno spreman za ovaj resor koji preuzima. On je čovjek za to i generacijski se uklapa u profil vlade kakvu i premijer gradi i kakvu želi. Međutim, gledajte, mi smo se praktički, s obzirom na sve izazove koji su i pred nama, pretvorili iz nekakve vlade koja je naravno zastupa tržišnu ekonomiju u vladu koja je zapravo intervencionistička vlada i koja slijedom toga donosi prvenstveno sada odluke u ovoj krizi koja je kriza bez presedana. Jel imamo neke nove odluke? Gledajte, puno tog smo učinili. Da nije bilo paketa mjera vlade, cijene plina, cijene struje, cijene hrane, bile bi značajno veće nego što su sada. Pratit ćemo situaciju i pomagat dokle god treba. Pomogli smo umirovljenicima sa određenim mjerama. Nastojimo i utjecati na kretanja u pogledu cijena naftnih derivata koliko možemo. Prije svega brinući o standardu hrvatskih građana. Hrvatskoj smo na neki način sa svim što smo napravili u pogledu izgradnje LNG terminala i drugih projekata zajamčili energetsku sigurnost za ove izazove. Dakle, radimo što možemo i pomagat ćemo dokle god treba. Zdravko Marić je 23. ministar koji je otišao, ako se gledaju dvije Plenkovićeve vlade, zapravo 24 osobe su otišle, ako se broji i Boris Milošević. Kako vi tumačite takav odljev? Gledajte, ovo je najdugovječnija također hrvatska vlada, jedina vlada koja će odraditi dva puna, sigurno, najmanje dva puna mandata. Uz povjerenje birača nema privremenih izbora. To čujem danas da oporba govori. Ja mislim da je oporbi zadnji u interesi. Zadnjima u redu u interesu da idemo na izbore, ali to isto dovoljno govori o njihovom doraslosti trenutku s kojim se Hrvatska zapravo u kojem se nalazi i sa izazovima s kojima smo suočeni. Da, bilo je odlazaka, ali ova vlada je postizala svoje strateške ciljeve. I uvijek smo unatoč svim izazovima, bilo ih je jako puno, vodili računa o političkoj stabilnosti. Vjerujte mi, bez toga, to će i Zdravko sigurno sutra reći i hrvatskoj javnosti, bez toga nema eurozone, nema Schengena, nema Pelješkog mosta, nema nabave Rafala, nema 25 milijardi eura iz EU u idućih 10 godina, nema LNG terminala i strateških projekata koji će u sve ovo što mi pričamo, što će svako na svoj način tumačiti, ostaju trajna ostavština hrvatskom narodu. Za kraj, je li premijer razočaran? Pa mislim da je on na to odgovorio danas da nema potrebe za takvim zaključcima, da je on sada nešto ljut ili da, da bilo šta zamjera Zdravku. Kažem, on je naš i kolega i prijatelj, izvrsno smo surađivali i s ljudske strane ga razumijemo, ali naravno vlada mora ići dalje. Našli smo novog ministra financija brzo, on će se dobro uklopiti, mislim da ćete biti jako zadovoljni i vi i hrvatska javnost. Marko, hvala vam puno što ste bili gost direkta i na svemu.